gospodine Antišiću, objasniti stav Vlade u odnosu na amandman zastupnika Ante Babića. Izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Vlada ne prihvaća amandman uz obrazloženje. U tijeku je izrada studije utjecaja na okoliš i utvrđivanje trasa za navedeni pravac, te se još uvijek nisu stekle pretpostavke za početak gradnje. Predloženo smanjenje sredstava na poziciji A 1003 redovno održavanje ozbiljno bi utjecalo na sigurnost prometne služnosti mreža državnih cesta. Hvala lijepa. Gospodin zastupnik Ante Babić, izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Gospodine predsjedniku, nisam zadovoljan sa ovim odgovorom. Očekivao sam nakon izgradnje tunela Sveti Ilija, idejnim rješenjem je predviđena rekonstrukcija i dijelom izgradnje ove ceste od Zagvozda preko Imotskoga do graničnog prijelaza Vinjani Donji. Ona zapravo gospodarski revitalizira 8 općina Imotske krajine i sam grad Imotski, ali daje jedan gospodarski input Makarskom primorju od Brela, Baške Vode, Makarske, Tučepa, Podgora. Nismo vas do kraja čuli jer je nešto bilo nesigurno sa mikrofonom. Ponovite ovu zadnju rečenicu. U svakom slučaju se zahvaljujem, gospodine predsjedniče. Naime, nakon izgradnje tunela Sveti Ilija predviđeno idejnim rješenjem dijelom rekonstrukcije izgradnje ceste od Zagvozda preko Imotskoga do graničnog prijelaza Vinjani Donji, koja revitalizira gospodarski cijeli taj kraj, 8 imotskih općina i grad Imotski, ali daje jedan gospodarski input Makarskom primorju od Brela, Baške Vode, Makarske, Graca, Tučepa, Podgore, Igrana. Pa mi je žao evo što ovaj amandman nije prihvaćen. Hvala. Hvala lijepa. Molim da se izjasnimo o ovome amandmanu. Tko je za? Hvala. Amandman nije dobio potrebnu većinu pa nije prihvaćen. Amandman zastupnika gospodina Branka Bačića i gospodina Frane Matušića. Molim vas, izjasnite se u ime Vlade o amandmanu. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Amandman se ne prihvaća uz obrazloženje. Navedeni vodovod je na brizi Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Hvala. Izvolite, gospodin zastupnik Frano Matušić. Netočno je da se ovaj projekt nalazi na nekoj drugoj stavci. Naime, vjerujem da vam je vrlo neugodno odbiti ovaj projekt kao otočaninu, obzirom da se radi o povećanju sredstava za građenje državnih cesta na otocima. Prošle godine je bilo osigurano 114,5 milijuna kuna za gradnju državnih cesta na hrvatskim otocima. Ove godine je osigurano svega 18,4 milijuna kuna, odnosno 16% sredstava u odnosu na prošlu godinu. To dovoljno govori, dakle, evo, gotovo 100 milijuna kuna manje sredstava za hrvatske otoke, dovoljno govori o vašoj brezi ili bolje rečeno o vašoj nebrizi za otoke. Otok Lastovo, o kojem je ovdje riječ u ovom amandmanu, ima zapravo jednu jedinu prometnicu u dužini od 10,5 km koja spaja dva naselja, Ubli i Lastovo, i do sada u proteklim godinama